Dobra večer. Moje ime je Mara. Ispričati ću vam priču za laku noć. Ovo je priča o jednom malom anđelu. Sve je bilo kao i obično. Samo je jedan mali anđeo sjedio na oblaku i plakao. Zašto plačeš? Pitao ga je mjesec. Slomljena su mi krila, pa ne mogu malome Luki odnijeti mirne snove, kaže on. Zabrine se mjesec i zvijezde, pa krenu razmišljati kako će mu pomoći. Mjesec je pokušao obasjati Luku. I zvijezde su pokušale svojim sjajem pomoći Luki. Ali Luka nikako nije mogao zaspati. Stalno se okretao i plakao. Nikako da miran san uđe u njegove misli. U jednom trenu zvijezde se dosjete. I iz anđelskih suza ispletu velika krila za malog anđela. Bila su to najveća i najsjajnija krila koje je anđeo ikada vidio. Mali anđeo zagrlio je Luku svojim velikim krilima. A Luka nije nikada tako lijepo i mirno spavao kao te noći.